Pred blagdansko ukrašavanje može se za svega nekoliko sekundi pretvoriti iz idile u katastrofu. Svake godine u ovo doba vatrogasci imaju bar nekoliko intervencija jer se vatra proširila gdje nije trebala. Mogu reći da je to u ukupnom zbroju intervencija 1%, a odnosi se na otvoreni plamen, dakle te svječice i dekorativne svječice koje su u elektrokontaktu. Dakle, opreza nikada dosta, treba ga proporcionalno broju i vrsti ukrasa, jer svaki blagdanski ukras može biti zamka za sebe, upozoravaju vatrogasci, jer kad nevolja krene, brzo izmakne kontroli. Vidite ovdje početni požar i sada vidite koliko se u kratkom vremenskom razdoblju ovaj prelijepi bor koji je mirisan, uredan, fin, ali sada na kraju je neprijatelj našeg stambenog doma. U 15 sekundi, pogledajte, cijeli prostor je već zadimljen. Opasnost može predstavljati i vješanje lampica po metalnim materijalima, dakle olucima, ogradama i sličnome. Nije namjena takih ukrasnih lampica da se stavljaju na takve materijale iz razloga ukoliko dođu do oštećenja izolacije, a postoji uvijek mogućnost zbog vjetra ili kontakta neizolirane žice sa vremenskim uvjetima, dodirujući bilo kakvu metalnu površinu može dovesti do strujnog udara. Ostavljanje svijeća bez nadzora, korištenje prskalica, električnih lampica koje nisu po euronormama i prijeteći kratki spojevi, sve to može dovesti do materijalne štete, pa čak i katastrofa, zbog čega zadnjih nekoliko godina zaredom Hrvatska vatrogasna zajednica ususret blagdanima objavljuje promotivni film o odgovornom korištenju božićnih dekoracija. Uz njega osječki vatrogasci preporučuju i posjedovanje vatrogasnog uređaja kao i detektora dima u svakome kućanstvu. Mi u vatrogasnoj postrojbi pokušamo apelirati preko osiguravajućih društava da na neki način donesemo barem te javljače koji su na baterije i koji sigurno mogu pomoći u početnom razvijanju požara. Postoje ti detektori i oni se isto tako lako ugrađuju. Ne trebamo biti građevinari da bi to ugradili, ali sigurno nas mogu upozoriti na opasnost koja nam prijeti. Svaka poduzeta mjera opreza dobrodošla je i uskratiti može kako vatrogasce nepotrebnog angažiranja, tako i ukućane od opasnosti, stresa i nepotrebne štete.